zdravstvena organizacija, šećerna bolest je porast u svijetu i kod nas. Znači, sada trenutno se procjenjuje da 450 milijuna u svijetu ima dijabetičara, a 2040. godine očekuje se 650 milijuna dijabetičara. Kod nas u BiH ista procjena Svjetske zdravstvene organizacije da je više od 9% ljudi ima dijabetes. Jedan dio tih ljudi uopće ne zna da ima šećernu bolest. Znači, postoje više oblika šećerne bolesti, tip 1, tip 2 su najčešće, međutim, tip 2 vrlo često ljudi ga imaju i 5 do 8 godina ne znaju za njega točno. Mi nemamo točne podatke za našu državu, a to je samo procjena Svjetske zdravstvene organizacije i IDF-a. U BiH trenutno se procjenjuje prema IDF-u, Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, procjenjuje se da ima 380 do 450 tisuća dijabetičara. Od toga u Federaciji BiH ima 65 tisuća. Na našu županiju HNŽ, prema podacima kojima mi raspoložimo, ima 11,5 tisuća. Od toga 3,5 tisuće su dijabetičari, to su pacijenti s dijabetesom tip 1. U tu skupinu sa dijabetesom tip 1 pripadaju i naša djeca. U svijetu se više od 80 tisuća djece dobije dijabetes godišnje. Mislimo u ovom slučaju dijabetes tip 1 koji se liječi inzulinom i koji kod djece najčešće. 90% djece ima dijabetes tip 1. U zadnjih 5 godina u porastu je dijabetes tip 2 u svijetu, a i kod nas, uzrok tome je nepravilna prehrana i pretilost. Tako da mi sada imamo i djecu sa dijabetesom tip 2, što je ranije bilo rijetko. Zapazili smo zadnjih godina da je dobna granica kad se dijabetes pojavljuje sve niža. Ranije je to bio najčešće pubertet, a sada su djeca, sve više djece ispod 5 godina. Ove godine, u stvari 2017. smo mi imali novo otkriveni 25 pacijenata. Prosjek nam je bio ranije 10, maksimalno 15. Zadnjih godina kreće se od 24 do 26. Jedan dio naše djece koje žive u pograničnim krajevima ne dolaze ovdje na liječenje jer roditelji rade u Hrvatskoj ili u Sarajevu. Oni se liječe u Splitu, Sarajevu, tako da broj djece u našoj županiji može čak i veći. Jer mi imamo samo podatke ove djece koje se liječe kod nas. Šta je uzrok češće pojave dijabetesa? Točan uzrok se ne zna. Svi dijabetes je posebno dijabetes tip 2 i mladi dijabetes, oni imaju gensku predispoziciju. I kod dijabetesa tip 1 postoji genetska sklonost. Znači, da li će neko dobiti dijabetes, može, dosta ovisi i okolinski uvjeta. Znači, mi možemo imati, dijabetes se nasljeđuje kao sklonost, ne kao bolest. Znači, mi imamo sklonost, svako od nas ima sklonost nekim bolestima. Tako neke obitelji imaju dijabetes, druge obitelji imaju nekim srčanim bolestima, nekim drugim autoimunim bolestima i tako.